sa herojskim nagonom za kap vode, isceđenom iz moje šake, moje prazne šake, ti čezneš. Sa neumitnom snagom snivaš, a tek po danu snivš, sniš linove kako me vrte, tek da nisam lijen, dok ti bi samo da stojiš. Ja te to vidim sada, gledam kako plijena se odričeš, bacaš na tle tvoje zlatne odore, kupiš ih ponovo samo da ih čvršće držiš. Ne traži mi da pravim kamu, da lupam glavom od glineni zid, ti znaš da u grudima tvojim želiš bez napora sjati i bez mene da snažno voliš ono što ti ne mogu dati. Jedna svjetiljka, samo jedna, i neka ti zacakle oči na jesen što prođe, na proljeće što stiže. U potrebi da osujetiš moja nadanja, ti ćeš htjeti ukrasti sebe, sklupčati sebe u kutiji i poslati ih na istok. Ja to znam, ja to slutih od prvog dana. Nije pitanje voliš li me, nikada to nije bilo pitanje, volio bih da jeste. Vozovi spremni, kafe do pola imaju soca, neumorni otpravnici dižu znakove i ti polaziš, sve odlazi za tobom, tako je uvijek, tako uvijek i bit će. Znam da si selica, znaš da ja nisam, rastanci su uvijek bolni, ali bez nekog posebnog značaja, nakon njih se pitam šta sad, nakon njih ti lutaš. Ovdje su tople zime, topli od onih u Sarajevu. Ne znam zašto ideš na zapad, mogla si na istok. Ne razumijem te, možda i ne trebam. Treperavo srce i sanjive oči, znojne šake i drhtava koljena, oči koje ogledaju se u staklima bifea, opet ista slika jednog svijeta, jednog proljeća. Pita se jedan ponizan, pred Bogom sužen, dokad se mislimo nečkati, dokad se mislimo odbijati, a već smo imali sve što nam Bog